Ako misliš da si zaglavio, ovo moraš čuti. Svi prolazimo kroz teške trenutke. Ponekad izgleda kao da nema izlaza, kao da su svi putevi zatvoreni. Ali istina je jednostavna. Snaga ne dolazi iz onoga što imaš, nego iz onoga što preživiš. Prvo pravilo, prihvati realnost. Nije lako, ali negiranje te samo drži zarobljenim. Prihvati situaciju i počni tražiti rješenja, umjesto da se pitaš zašto baš ja. Drugo pravilo, male pobjede vode do velikih promjena. Svaki dan je prilika za mali korak naprijed. Ako ne možeš riješiti problem odjednom, riješi jedan dio danas, drugi sutra. Treće pravilo, ignoriraj negativne glasove. Ljudi će ti reći da ne možeš, da nije moguće. Ali sjeti se, nitko ne zna tvoje granice osim tebe. Svi prolaze kroz bol, ali samo neki iz nje izađu jači. Hoćeš li biti jedan od njih? Donesi odluku danas. Tvoj život nije gotov, tek počinje. Ako ti je ovo pomoglo, podijeli svoje mišljenje u komentarima. A ako ti treba još snage, znaš gdje da me nađeš. Pretplati se za još priča koje mijenjaju život.